Katiheze svetog Kirila Jerusalimskog. Katiheze svetog Kirila Jerusalimskog otkrivaju nam duh drevne crkve i njenu metodologiju prenošenja vjere na prosvjetljivane, oglašavane i novoprosvjetljene krštene. Svjedoče šta se prenosi i predaje i kako se prenosi. Budući da je naše vrijeme po mnogo čemu slično prvim vijekovima hrišćanstva, položaj crkve i odnos drugih prema njoj, to jedno dublje proučavanje metoda drevne crkve od ogromnog značaja je za nas. Vraćanje izvoru uvijek je neophodno za samu srž crkve i njenog organskog odnosa prema svim manifestacijama crkvenog života. Pomaže Bog, uvaženi slušaoci, draga braćo i sestre, dobrodošli u još jedno izdanje emisije katihetskog tipa, emisije u kojoj u ovom serijalu iščitavamo i ukratko tumačimo katiheze svetog Kirila Jerusalimskog. U ovoj našoj današnjoj emisiji nastavit ćemo i iščitavati katihezu petu, koja je nastavak one četvrte katiheze u kojoj je sveti Kirilo govorio ukratko učenja o Svetoj Trojici, o Bogu Otcu, o Duhu Svetome, o Hristu, o njegovom domostroju spasenja i u drugom dijelu o čovjeku, o čovjekovom tijelu, o čovjekovoj duši, da bi završio četvrtu katihezu o božanskim pismima. U ovoj, dakle, petoj katihezi, on će nastaviti svoje učenje i govorit će o vjeri. Također je ova katiheza govorena u Jerusalimu i on se nadovezao i temeljio i light motiv ove katiheze, ove besjede, bile su mu upravo riječi iz poslanice Jevrejima svetog apostola Pavla, kada on kaže da je vjera temelj onoga čemu se nadamo, potvrda stvari koje ne vidimo, jer u njoj dobiše svjedočanstvo stari i čitava nadalje 11. glava poslanice Jevrejima. Glavne ideje ove pete katiheze, ukratko izložimo, jesu da je vjeran Bog kroz koga biste pozvani u zajednicu Sina njegovo Isusa Hrista. Dobijajući naziv vjeran, čovjek dobija veliko dostojanstvo, postaje zajedničar Božijeg naziva. Vjerni bogatiji od svakog bogataša. Onda sljedeća ideja je da je neophodnost i sveopšta, i sveopštost vjere. Također i vjera drugih pomaže. Dvostruko značenje ovdje riječi vjera. Dogmatska vjera i blagodatna vjera. Vjeru treba sticati učenjem i držati samo vjeru crkve.
učenje, dakle na pamet osnovnih istina vjere, zapisivanjem, pamćenjem u srcu, što je najvažnije, a ne na hartiji. Vjera je simbol vjere. To je sadržaj čitavog Svetog pisma. Ono što je najvažnije u Svetom pismu, to je sažeto u simbolu Nikeosa Carigradskom. Jer kao što gorušično zrno, što u maloj sjemenci sadrži sve grane, tako i simbol vjere u malo riječi svu pobožnost starog i novog zavjeta sadrži i čuva i prenosi pokoljenjima hrišćana kroz vjekove. Odgovornost za zalog vjere pri drugom dolasku Hristovom je jedna od ideja ove katiheze. Najbitnije za čovjeka jeste da razvije u sebi osjećanje i saznanje da vjera nije jedna od vrlina i da prosto nije ona jedna od mnogih oblasti života čovjekovog. Ona je ipostas života, zato i citira na početku apostola Pavla. Njegov temelj i osnova, ono na čemu počiva čovjek kao biće i na čemu počiva sva njegova djelatnost. Bilo da čovjek stekne dublje saznanje tajne vjere ili da je unosi u sebi nesvjesno i da je projavljuje u dijelu, bilo kakvom dijelu. Negdje će zapisati sveti Simeon Novi Bogoslov o vjeri da je ona dar gospodnji i prirodno svojstvo, premda i ona podleže slobodi naše volje i skiti i varvari vjeruju riječi jedan drugom. Eto, to su ukratko ideje koje će govoriti, koje je govorio sveti Kirilo vjernima u ovoj katehezi. No da, počnemo sa čitavanjem i na početku on kaže: kakvo vam dostojanstvo daruje Gospod, prevodeći vas iz stanja oglašenih stanje vjernih. To potvrđuje apostol Pavle kad kaže: vjeran je Bog kroz koga biste pozvani u zajednicu Sina njegovog Isusa Hrista. Bog se naziva vjernim, a i ti dobijaš to isto zvanje, zadobijajući tako veliko dostojanstvo. Jer kao što se Bog naziva dobar i pravedan i svedržitelj i tvorac svega, zato se i zove vjeran. Zamisli samo kakve se časti udostojavaš time što postaješ zajedničar naziva Bogu svojstvenog. Ono što se ovdje traži, to je da se među vama nađe onaj koji je po savjesti vjeran. Jer veliko je djelo naći čovjeka vjerna. Ne treba ti meni da otkriješ savjest, jer neće ti čovječi dan suditi, nego je da Bogu pokažeš bezazlenu vjeru. Njemu koju ispituje srca i bubrege i koji zna pomisli ljudske. Velika je stvar vjeran čovjek. Bogatiji je takav svakog bogataša, jer vjernome je svo bogatstvo svijeta to da ga prezire i da ga gazi po njemu. A to je zato što su oni koji se prividno bogate i mnogo imaju siromasi u duši, jer što god više sabiraju, sve se više u njima raspaljuje želja za onim što im još nedostaje. A čovjek koji je vjeran, to jeste za divljenje, siromašom se bogati, znajući da mu je potrebno samo odijelo i hrana i time se zadovoljavajući zgazio je bogatstvo. I ne samo što je vjera veliko dostojanstvo kod nas koji nosimo Hristovo ime, nego i sve što se u svemu tvori, čak i od onih koji su tuđi crkvi, vjerom se tvori. Vjerom bračni zakon i one koji su među sobom otuđeni spajaju u jedno, i čovjek tuđin vjerom koja se zasniva na bračnim ugovorima ne postaje zajedničar tijela drugoga i bogatstva. Na vjeri se zasniva i zemljoradnja, jer onaj koji ne vjeruje u sabiranje plodova neće biti spreman da podnese trud. Vjerom moreplovci, povjeravajući se malom čunu drvenom, zamjenjuju tvrdo tlo zemlje nemirnim talasima, prepuštajući se neizvjesnim nadama. Uzdaj se u vjeru kao nešto sigurnije svake kote. I tako bezbroj ljudskih poduhvata i stvari zasniva se na vjeri. U to smo uvjereni, ne samo mi, nego kao što je već rečeno i oni koji su van crkve. Oni, iako ne priznaju sveto pismo, nude neka svoja učenja koja se isto tako primaju vjeru. Istinitoj vjeri vas priziva i danas pročitani tekst koji vam pokazuje put kojim i vi možete Bogu ugoditi. Jer apostol kaže da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu. Kako čovjek da pristane da služi Bogu ako ne vjeruje da ga neće nagraditi?
Kako može djevojka čuvati svoje djevičanstvo, a mladić cjelomudrije, ako ne vjeruju da postoji neumedljivi vijenac čednosti? Vjera je oko koje osvjetljuje svaku savjest i koje daruje mudrost. Jer prorok kaže, ako li ne povjerujete, nećete ni razumjeti. Vjera je po Danilu zatvorila usta lavova, jer Sveto pismo kaže za njega, bije izveden Danilo iz jame i neće, i ne nađe se ozlede na njemu, jer vjerova Bogu svojemu. Da li postoji nešto strašnije od đavola? Pa i protiv njega nemamo od vere jačeg oružja, od tog bestjelesnog štita protiv nevidljivog neprijatelja. On šalje razne strijele da bi pogodio i pogađa oni koji u pomračini žive, netrezveno, ali pošto se neprijatelj ne vidi, mi imamo silni oklop vjeru. Po apostolskim riječima, obucite se svog svega u oklop vjere, kojim ćete moći sve raspaljene strijele nečastivoga pogasiti. Isto, đavo šalje strijelu raspaljenu pohvote za prljavljenim uživanjem, međutim vjera, nagoveštavajući sud i raslađujući um, gasi strijelu. Nastavlja dalje Sveti Kiril i kaže, o vjeri bi se moglo dugo govoriti. Ceo dan bi nam za to bio malo. Za sad ćemo se zadovoljiti samo jednim primjerom iz Starog Zavjeta. Avramom, zato što smo i njegovi sinovi vjerom postali. On se nije opravdao samo djelima, nego vjerom. Doduše, on je mnogo uradio. Ali se tek onda nazvao prijatelj Božji, kad je povjerovao. I svako njegovo djelo je vjerom učinjeno. Ostavio je zbog vjere roditelje, napustio je otadžbinu, dom i zemlju zbog vjere. Zato, kao što se on opravdao i ti se opravdaj, bio je mrtav tjelesno za rađanje djece. Star je bio, a starica je bila i njegova žena Sara, tako da im nije ostala nikakva nada za porod. Bog obećava starcu porod. Avram ne oslabi vjerom, iako je znao da mu je tijelo već bilo umrtvljeno. Uzdajući se ne u slabost tijela, već u silu onoga koji je obećavao, smatrajući ga vjernim, dobi čedo kao iz umrtvenih tijela, a pošto ga je dobio, primiš i zapovjed da žrtvuje sina i prinese na žrtvu Bogu sina jedinorodnoga, vjerujući da Bog može iz mrtvih vaskrsnuti. Svezavši sina i položivši ga na drva, slobodnim proizvoljenjem ga je žrtvovao, ali ga je Božjom dobrotom primio života, primio živoga. Na mjesto djeteta Bog mu je dao jagnje za žrtvu, pošto je bio uvjeren u tome, bi zapečaćen za pravdu i primi obrezanje. Pečat vjere u obrezanje, dobivši obećanje da će biti otac mnogim narodima. Da vidimo sada kako je Avram otac mnogim narodima. Otac Jevreja je nesumnjivo po tjelesnom nasljeđu. Zato ako budemo imali u vidu samo tjelesno nasljeđe, bit ćemo primorani da kažemo da je obećanje Božije lažno. Jer on nije otac svih nas po tijelu. Ono što sve nas čini sinovima Avramovim, to je obrazac njegove vjere. Kako i na koji način? Kao što je nevjerojatno ljudima nečije vaskrsenje iz mrtvih, isto tako im je nevjerojatno da bude rođenje djeteta od umrtvenih staraca. Međutim, mi vjerujemo, kad se propovjeda o Hristu, da je razapet na krstu, da je umro i vaskrsao. Tako se mi sličnošću vjere usinovljujemo Avramu i tada, posle vjere, slično njemu zadobijamo duhovni pečat. Obrezujemo se Duhom Svetim kroz krštenje, ali ne obrezanjem tijela, nego obrezanjem srca, po riječima Jeremije, obrežite Bogu okrajak srca svoga, i po apostolu Pavlu, u obrezanju Hristovom, sa pokrebeni njemu krštenjem. Ako budemo ovu vjeru držali, bit ćemo nevini pred Bogom i ukrasit ćemo se svakovrsnim vrlinama, jer toliko je vjera moćna, da je u stanju da učini lakim i ljude tako da po moru hode. Petar je bio čovjek sličan nama, sastavljen od krvi i mesa, hranio se sličnom hranom. Međutim, kada mu je Isus rekao dođi, on povjerova i pođe po vodi. Imajući vjeru bezbedniju od bilo kakvog tvrdog kamena,
dok mu je tjelesna težina, lakoćom vjere lebdjela. I tako, dok je vjerovao, tvrdo je stajao na vodi. Ali kad posumnja, počeo je da tone. Kad mu je malo pomalo počelo da slabi vjera, i tijelo je pošlo za njom. Opazivši njegovu nemoć, reče mu ljekar duševnih strasti, Isus, malovjerni, zašto posumnja? I opet, kad ga je okrijepio, osnažio onaj koji ga uzeo za desnu ruku, pošto je ponovo povjerovao vođeno gospodom, nanovo je počeo da hodi po vodi na isti način. O tome evanđelje govori posredno kad kaže i kad se popeše na lađu, jer ne kaže Petar toplivavši uđe, nego daje da se shvati da rastojanje koje je prešao do Isusa ponovo je prešao u povratku dok nije ušao u lađu. A toliku silu ima vjera da se njome spasava, ne samo onaj koji vjeruje, nego ima i oni koji su se spasavali po vjeri drugih. Nije bio vjeran raslabljeni kapernaumski, nego su vjerovali oni koji su ga nosili i spustili kroz krov, jer zajedno sa njegovim tijelom bolovala mu je i duša. I nemoj da misliš da ga bez razloga osuđujem. Samo evanđelje kaže, vidjevši Isus, ali ne njegovu vjeru, nego njihovu vjeru, reče raslabljenom, ustani. Oni koji su ga nosili vjerovahu, a raslabljenik dobi iscjeljenje. U nastavku sveti Kirilo Jerusalimski o vjeri kaže, hoćeš li da se još jače uvjeriš da ih ima koji se spasavaju po vjeri drugih? Umrije Lazar, prođe jedan, dva, tri dana, nervi, žile njegove su se raspadali i tijelo počelo da truli. Kako je mogao vjerovati četvorodnevni mrtvac i za sebe zamoliti iskupitelja? Međutim, ono što je nedostajalo mrtvacu, to se dopunile u istinu prave sestre. Jer kad je gospod došao, sestra pade pred noge njegove, i kad on upita, gdje ste ga položili, onom odgovori, gospode, već smrdi, 4 dana su kako je umro. Tada joj gospod reče, ako vjeruješ, vidjet ćeš slavu Božiju. Kao da je rekao, nedostatak vjere kod mrtvoga, ti nadoknadi. I tako je bila moćna vjera sestara, da je vratila mrtvaca sa vrata pakla. Tako su jedni vjerujući za druge uspjeli da ih iz mrtvih vaskrsnu. Zar onda ti, ako povjeruješ, iskreno za sebe samoga, nećeš imati još većeg uspjeha. Čak ako si i nevjeran ili malovjeran, čovjekoljubiv je gospod, smilovat će ti se samo ako se pokaješ. Samo reci i sam s blagodarnošću, vjerujem gospode, pomozi mome nevjeru. A ako misliš da si vjeran, ipak još nemaš savršenu vjeru. Treba i to zajedno sa apostolima da kažeš, gospode, daj nam vjere, jer ono što oko sebe malo imaš, toga od njega mnogo dobijaš. Riječ vjera ima jedno ime, ali se dijeli na dvoje, na dvije vrste. Prva vrsta vjere je dogmatska, kada se duša saglašava na neku stvar. Ona je od koristi duši, kao što kaže gospod. Onaj koji sluša riječi moje i vjeruje onome koji me je poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud. I opet, koji vjeruje u sina, ne sudi mu se, nego je prešao iz smrti u život. O, velikog ličožijeg čovjekoljublja! Pravednici su dugogodišnjim trudom ugodili Bogu. Ono što su oni stekli mnogogodišnjim ugađanjem, to tebi sada za čas daruje Isus. Jer ako povjeruješ da je Isus Hristus gospod i da ga je Bog vaskrsao iz mrtvih, bit ćeš spasen i uveden u raj. Onim koji je razbojnika u raj uveo,
i ne sumnjaj da je to nemoguće. Onaj koji u jednom času spasio razbojnika, povjerovavšeg na ovoj svetoj Golgoti, isti on će i tebe spasiti samo ako povjeruješ. Druga vrsta vjere jeste ona koju je Hristos daruje po blagodati. Jer jednom se daruje duhom riječ mudrosti, drugom riječ duhovnog znanja, trećem dar isceljenja. Ova vjera koju daruje Duh Sveti po blagodati, ona nije samo dogmatska, nego djelstvujuća i ono što prevazilazi ljudske moći. Onaj koji takvu vjeru posjeduje, reći će gori ovoj, pređi odavde tamo i preći će. Jer ako neko po vjeri kaže ovo, uvjeren da će biti i ne posumnja u srcu svome, dobit će blagodat. U ovoj vjeri je rečeno, ako imate vjere koliko zrno gorušičino, jer ako što je zrno gorušičino malo po veličini, ali ogromno po djelstvu, i posijano po malom na malom prostoru, sadrži velike grane, tako i u stanju kad poraste da ptice pokriva. Tako i vjera u duši u jednom trenu čini neopisiva djela. Duša po mjeri prosvjetljenja vjerom, o Bogu razmišlja i Boga suzrcava. Stiže do krajeva svijeta. Već sad vidi sud koji će se dogoditi pred kraj ovog svijeta i vijeka, kao i obećane nagrade. Zato imaju sebi samome vjeru u njega, da bi od njega dobio vjeru koja tvori na ljudske stvari. Samo onu vjeru nauči i svjedoči koju ti crkva sada predaje i koju cijelo sveto pismo potvrđuje. Pošto nisu svi u stanju da čitaju i upoznaju sveto pismo, jedne u tome sprečava nepismenost, a druge zauzetost, pa da duša ne bi propala zbog neznanja, to smo u nekoliko rečenica saželi svo učenje vjere. Želja mi je da ga doslovno naučite i da se trudite sa velikim usrđem da ga izgovarate na samo kod sebe doma, da istine vjere ne pišete na hartiji, nego da ih uržete u srca sjećanju. Pri tom, da pazite, dok proučavate da ne čuje neki od oglašenih ono što vam je predano, tu vjeru imajte uzase kao poputninu svo vrijeme vašeg života i izvan nje druge ne primajte. Makar se i mi promijenili i počeli govoriti suprotno od onoga što sad učimo, ili anđeo protivnik pretvoren u anđela svjetlosti s namjerom da te obmane. Bilo da vam mi propovjedamo ili anđeo s neba, drug će od onoga što ste primili prokle da bude. Citira sveti Kirilo svetog apostola Pavla. Za sad ono što čuješ o vjeri zapamti, a kad za to dođe pogodno vrijeme, potraži za svaku istinu potvrdu iz božanskih pisama. Jer istine vjere nisu sastavljene po ljudskim željama, nego pošto je sabrano ono što je najvažnije u cijelom svetom pismu, uobličilo se jedno učenje vjere. I kao što se gorušično sjeme u malom zrnu sadrži mnoge grane, tako biva i s ovom vjerom. Sa malo riječi ona obuhvata svu pobožnost i starog i novog znanja. Pazite dakle, braćo, i čuvajte predanja koja sada primate i zapišite ih na ploči srca svog. Sveti Kirilo nastavlja dalje i kaže, čuvajte ih sa pobožnošću,
da vam neprijatelj neko od njih ne ukrade zbog nemarnosti. Ne dozvolite da neki jeretik promijeni bilo šta od onoga što vam je predano, jer vjera znači davanje srebra u banku, a Bog će biti onaj koji će tražiti od vas računa u ulogu. Zaklinjem vas, kao što kaže apostol pred Bogom, koji sve oživotvorava, i pred Kristom Isusom koji je u vrijeme Pontija Pilata posvjedočio dobro ispovjedanje, da čuvate ovu predanu vam vjeru čistu do pojave Gospoda našeg Isusa Hrista. Predana ti je ova momenta riznica života i Gospod će prilikom svog dolaska, svoje pojave, tražiti zalog svoj, koji će u svoje vrijeme pokazati blaženi jedini silni car na carevima i gospodar na gospodarima, koji jedini ima besmrtnost boraveći i živeći u svjetlosti nepristupnoj, koga niko od ljudi nije vidio, niti može vidjeti. Njemu neka je slava, čast i slava u vjekove vjekova. Amin. Uvaženi slušalci, poštovana braćo i sestre, evo vidjeli smo da je ova katiheza peta bila sva sadržajna i govorila je o vjeri. Na samom kraju naše današnje emisije donijet ćemo i jerusalimski simbol koji je predan novokrštenima u to vrijeme, što je sveta i apostolska vjera predana prosvećivanima za krštenje, za učenje na pamet, a tekst jerusalimskog simbola vjere glasi: vjerujemo u jednoga Boga Oca svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog, Boga istinitog prije svih vjekova, kroz koga je sve postalo, koji je u tijelu došao i očovječio se od djeve i Duha Svetog, koji je razapet i pogreben, koji je vaskrsao u treći dan i vaznio se na nebesa i sjeo desne strane Oca, i koji će doći u slavi da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u jednoga Duha Svetoga, utješitelja, koji je govorio u prorocima, i u jedno krštenje pokajanja za oproštaj grehova, i u jednu svetu katoličansku sabornu crkvu, i u vaskrsenje tijela, i u život vječni. Ovaj jerusalimski simbol vjere sastavljen je od 12 članova. Uvaženi slušaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili u današnjoj emisiji Katiheza Svetog Kirila Jerusalimskog. Da se podsjetimo, govorili smo i ukratko tumačili petu katihezu u kojoj Sveti Kirilo govori o vjeri, da bi na samom kraju i pročitali sami jerusalimski simbol vjere. Želeći vam svako dobro od Gospoda, mi vas pozdravljamo, do slušanja s Bogom. Katiheze Svetog Kirila Jerusalimskog. Svetićamo, svetićamo.
Katiheze svetog Kirila su neobično važne, jer su one u stvari neka vrsta metodskih jedinica. One su i predavanje i propovijed u isto vrijeme. I dogmatika, i etika, i asketika, i psihologija, i liturgika. Šta to znači? Pristup njihov je cjelovit. One ne dijele čovjeka, ne dijele ni Boga, ne odjeljuju etos ni od Boga, ni od čovjeka.